Sportske minute. Ponedjeljak dan rezerviran za naše sportaše. Današnju emisiju u cijelosti posvećujemo nogometnom klubu Kutjevo. S nama će biti trener Petar Čuljak. Sportske minute. U današnjim sportskim minutama gost nam je Petar Čuljak, trener nogometnog kluba Kutjevo. Petre, dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, hvala na gostoprimstvu, lijep pozdrav svim slušateljicama i slušateljima vašeg Laganini radija. Ovoga puta ulozi trenera nogometnog kluba Kutjevo. Evo, meni je veliko zadovoljstvo zato što već godinama imam sportske minute i moram priznati, možda je to moja krivica bilo što nisam malo više gnjavila, ali nismo imali evo emisiju koju smo posvetili nogometnom klubu Kutjevo, a i to je klub s našeg područja koji ima onako zavidnu tradiciju. Da, to je iskreno jedan od najboljih klubova naših u županiji sa jako dugačkom tradicijom. Klub je osnovan davne 1925. godine. Evo, bliži se i 100 godišnjica postojanja kluba i drago mi je da smo evo u zadnjih nekoliko godina napravili nekakve rezultate koje klub stvarno dižu iz okvira nekakvog prosjeka i da to bude nekakva čestitka evo prema toj 100 godišnjici da se još malo bolje organiziramo, pa možda da završimo i većem rangu natjecanja. Koji su to veliki rezultati? Evo, malo smo neslužbeno pričali, pa sam doznala da u zadnjih 20 godina takav uspjeh nogometni klub Kutjevo nije imao. Da, evo, nakon 23 ili 4 godine, sad nisam siguran koliko točno, klub se izdigao iz okvira županijskog. Mislim da je bilo malo jedan period međužupanijskog povezanih županija Brodsko-posavske i Požeško-slavonske i prvi puta je nakon tih silnih godina klub završio u jednom natjecanju koje je na nivou regije Slavonije i Baranje. Radi se o međužupanijskoj ligi naše 4 slavonske županije i klub je prošle godine stekao pravo nastupa kao drugoplasirani, pošto prvoplasirani Kaptol nije htio, nije izrazio želju, nije imao uvjete za nastup u međužupanijskoj ligi. Otvorili su nama mogućnost kvalifikacija koje smo prošli protiv slavonsko-brodskog Amatera i evo, ovo je znači prva polusezona okončana nastupom u međužupanijskoj ligi i moram izraziti svoje zadovoljstvo postignutim rezultatom koji je, evo, ne da me iznenadio, ali stvarno je ugodno, završili smo na drugom mjestu, 3 boda iza županijskog graničara. Čestitke. Hvala, u hvala. Čemu je tajna? Zašto je trebalo proći 20 godina, ali se sad nekako poklopilo da je dobra ekipa, dobar trener, dobra atmosfera u klubu, da ste dobili nekakav ono što se kaže vjetar u leđa? Naravno, prije svega zahvale i veliki, veliki angažman i trud je našeg gradonačelnika Josipa Budimira, koji je još uvijek važan kotačić i u igračkom kadru. Osim što se trudi i radi, lobira za sve uvjete na i oko stadiona, on daje jako puno doprinosa i na terenu. Prije 4 godine klub je na neki način dotaknuo dno, pa se on evo uhvatio nezahvalnog posla da vrati Kutjevo na stare grane, na grane koje klub zaslužuje i evo tomu za sada jako dobro polazi za rukom. Naravno da nije samo on tu, zasluge idu svakako i bivšim trenerima, ljudima koji su uvukli klub kad je bilo jako teško u tom razdoblju, kad se malo ko i uopće htio baviti klubom i oko kluba uređenjem stadiona, pa evo, svi ti ljudi su na neki način doprinijeli, mi smo evo samo malo stavili nekakav šlag na tortu s ovim rezultatima u zadnjih godinu i po 2 dana. Ne treba zaboraviti ni sve te ljude i djelatnike, ne samo trenere, stručni stožer, nego sve te dobre ljude koji su evo se trudili i očuvali klub. Bio je klub gotovo na rubu gašenja. Mislim da je ovo samo jedan korak. Klub ima jako dobru perspektivu. Mislim da ima i uvjete i volju i želju i za veći rang natjecanja. Evo, moram samo spomenuti da je gotovo 1 milijun kuna jedan vrijedan projekt trenutno u fazi realizacije, da se uređuju slačionice, da se uređuje teretana, unutrašnjost objekta koji je ovako reprezentativan, vjerujte, kad ljudi dođu ostanu jako zatečeni izgledom travnjaka, ambijenta, dočekom, prijemom, mislim da je klub sazrio i za nešto više. A više o tim uvjetima pričamo nakon jednog glazbenog broja. Sport.
Sportske minute. Petar Čuljak, trener nogometnog kluba Kutjevo, je dragi gost u našim današnjim sportskim minutama. Evo, mi smo doznali kakva je danas situacija u klubu. Evo, klub je onako dobio novi vjetar u leđa. Uspjesi se samo nižu, rekli smo, u zadnjih 20 i nešto godina. Ovo je nešto što su kutjevački nogometaši ostvarili, zapravo nekakav povijesni uspjeh. Uskoro će 100. godišnjica kluba. Ja vjerujem da će možda se onda isto raditi na nekakvom materijalu koji bi to objedinio, da tako kažem, nekakvoj monografiji i tome slično. Ali Petre, prije glazbenog broja spominjali ste da su sad fantastični i uvjeti zapravo u klubu. Dakle, od travnjaka, svlačionice, jednostavno s jednim projektom uspjeli ste urediti i prostorije kluba, kako bi to sve bilo onako kako to treba biti s obzirom na današnje doba. Klub ima i u ovom trenutku dobre uvjete, pa s obzirom na ovaj rang natjecanja, s obzirom na ono što viđamo gdje dođemo, klub ima zadovoljavajuće uvjete. Međutim, s ovim novim vjetrom u leđa, s ovim projektom kojim će se urediti i dodatan prostor i za teretanu i slačionica, sauna, džakuzi, prostor za druženje. Stvarno će dobiti jako puno. Sportski centar zapravo. Sportski centar, da, i vjerujte, ovo će biti jedan reprezentativan objekt i klub na području naše županije, ali i šire. Evo, već sada pobiremo jako lijepe komplimente, ljudi ostanu stvarno zatečeni kad dođu na igralište, ali ne radi se to samo o infrastrukturi, o onom neživom. Klub čine živi ljudi, taj duh, taj entuzijazam koji trenutno vlada u Kutjevu je fascinantan. Ljudi su prepoznali da se nešto lijepo događa, naši veterani su neizostavni pri organizaciji utakmice. Ljudi dolaze na tribinu, prate nas, podržavaju nas. Mi smo najgledaniji klub ovih prvih 6 mjeseci uvjerljivo u ligi. Imamo dvostruko više gledatelja kod kuće nego što onaj drugoplasirani klub ima iza nas. U prosjeku je to preko 300 ljudi na utakmici. Mislim da im nismo ostali dužni. U nekim utakmicama jesmo, ali evo, ispričavam se i ovim putem. Ne može se naravno uvijek pobjeđivati, ali trudili smo se evo, i u većini utakmica kad i ne pobjedimo, da ljudi nešto vide. I evo, to nam je i želja, ne samo da skupimo dovoljan broj bodova, nego da ljudi ipak kad dođu na utakmicu ovdje u kući sretni, zadovoljni, da su vidjeli i prigoda i golova i šansi i obrana i dobrih i lijepih akcija. Nadamo se da ćemo evo, u budućnosti biti još bolji. Evo, meni se to sve strašno sviđa što pričate, jer znamo kakva je situacija, znamo da su silna iseljavanja, da su niske plaće, da nam je standard jako loš i ono uvijek postoji, uvijek može gore, ali uvijek može i bolje, a vi upravo nekako težite tome, uvijek može bolje. Naravno. I taj duh se jednostavno osjeti. Naravno, ja ne mogu reći da sam nezadovoljan drugim mjestom, ali ja kao sportaš prije svega uvijek žalim i želim biti prvi. Znači, uvijek je cilj sportaša biti najbolji. Tako da ćemo se mi dobrano potruditi i pripremiti da pokušamo evo, stići i županjski graničar. Osim seniorskog pogona, puno toga je dobro napravljeno, ima prostora za napredak u klubu jako puno. Prije svega mislim i na rad s djecom, gdje smo evo, konačno i stabilizirali nekakve uvjete za rad. Svaka kategorija ima svoga trenera. Juniori i stariji pioniri su napravili stvarno prekrasan rezultat, isto su bili do praktično do zadnje kola u borbi za prvo mjesto. Potencijala ima u tim momčadima, znači mladih igrača ima, imamo mlade perspektivne trenere, mislim da se i tu puno toga napravilo, ali smatram da je to samo početak nečega lijepog, puno toga još treba napraviti, puno toga ima za raditi i popraviti, mislim da će to ići sve bolje i bolje. Sportske minute. Naše vrijeme ovako brzo prolazi, tako da ovo neće biti samo jedna emisija, mislim da će ovo biti jedna u nizu. Petar Čuljak je gost u našoj današnjoj emisiji, evo kao što sam rekla na početku emisije, po prvi puta evo, u našim sportskim minutama zapravo malo detaljnije pričamo o nogometnom klubu Kutjevo. Evo Petra, ne samo što ste trener u Kutjevu, zapravo ste i igrač kluba. Pa da, može se to tako reći, iskaznica je u redu, ona je valjanja produžena, međutim moja želja je da uopće ne igram. Znači, po potrebi tu sam, za sada hvala Bogu u prvenstvenim utakmicama nije bilo potrebe, imam jedan nastup u kupu gdje smo igrali vrlo blizu nakon susreta u prvenstvu, pa sam smatrao da se igrači trebaju odmoriti i da izbjegnu eventualne povrede, 2 dana je samo bilo odmaka od te utakmice. Pa sam odigrao
poluvrijeme. Tako da ipak imam jedan nastup, no kažem, prvenstvo nam je kudi kamo bitnije i iskreno se nadam da neću imati potrebe za nastupom. Govorim to stoga što imamo jako dobru ekipu. Mi smo jedna od mlađih ekipa u prosjeku u ovom rangu natjecanja. To su igrači koji su dobili evo prostor za afirmaciju. Ja iskreno jako volim mlade igrače i uvijek ću ih podržavati i davati priliku koliko god mogu. Tako da smo evo imali i nekoliko 16-godišnjaka koji su skupili zavidan broj minuta. Nadam se da ću moći i dalje jer malo imam uvijek uteg, taj rezultat je uteg. Traži se rezultat od nas, traži se plasman među prve dvije ili tri ekipe koje će ostvariti pravo nastupa u višem rangu, tako da su onda tu malo ti igrači koji su mlađi i koji su u drugom planu malo zakinuti. Međutim, evo ja sam pokušavao i našao sam malo ipak prostora. Nadam se da ćemo u ovoj proljetnoj polusezoni imati više. Imamo vrlo perspektivne, vrlo dobre igrače za koje se već i čuje, za koje se mnogi raspituju i pitaju. Nadam se da će neko od njih iskočiti iz okvira ovog ranga, a možda završiti u prvoj ligi. Potencijala, vjerujete, ima. Uz dobar rad, naravno, moraju biti svi jako čvrsto na nogama, na zemlji na nogama. U tom slučaju može im se otvoriti sigurno mogućnosti za nešto više. Evo, prije glazbenog broja rekli ste nam da zapravo svi pogoni nogometnog kluba Kutjevo dobro rade. Dakle, imate ustrojenu i školu nogometa i mlađe kategorije, tako da neće biti bojazni kasnije za taj prvi sastav. Imat ćete zapravo svoje igrače. Ja sam uvjeren da će se kroz nekoliko godina, to je proces koji traje, ne može se to naravno preko noći, ali evo, napravili smo preduvjete i postavili nekakve temelje za dobar rad i napredak. To je revitalizacija nogometa u Kutjevu. Nadam se, evo, nakon evo, malo nekakvih problema i oko trenera i oko broja djece unazad par godina, naravno zahvali idu, ne govorim tu o sebi, svim ljudima u klubu i bivšim trenerima koji su to radili i odradili, da klub ima preko 100 djece. Znači, to je u ovim trenucima jako dobar broj, bilo bi lijepo da je još više i trudit ćemo se da ih bude još više. Svaka kategorija ima svog mladog, perspektivnog trenera koji je bivši igrač, čak i veterani kluba, koji dišu za klub, koji vole taj klub i vjerujem da će ih oni uz pravilan rad, uz odrađivanje zadanog plana i programa voditi do te seniorske momčadi. Svakako ih ima i u ovim najmanjim kategorijama i ja povremeno uskačem, malo radim s njima. Jedan dio vremena sam i radio, poznao ih. Ima djece u koje se automatski zaljubite, koje su stvarno, čim dođu na igralište vidite da je to to. Evo, samo ih treba sačuvati do nekakvog seniorskog pogona i nadam se da se neće zaustaviti samo na trećoj ili četvrtoj ligi. Mislim da tu ima potencijala i za prvoligaške igrače. Petre, hvala lijepo na ovoj divnoj priči koja nam dolazi iz Kutjeva, a ova emisija, evo, dobar poziv i gradonačelniku grada Kutjeva da i on bude gost u našoj emisiji, stvarno ima razloga da se pohvali, a mi smo tu da prenosimo i dobre pozitivne priče i da dokažemo da na području naše županije, evo, postoje pokretači koji stvarno onako rade na velikim projektima, a kad se radi sa srcem, onda je taj rad i vidljiv, to se jednostavno vidi, to se može opipati, tako da, evo, hvala na ovoj emisiji, kao što sam rekla, prvoj u nizu. Je, hvala vama na pozivu, uvijek mi je rado biti ovdje i uživam uvijek u razgovoru s vama. Da je to s ljubavlju pokazuje još jedna stvar. Prošle godine klub nakon 15 godina organizirao Zelenu noć za sve djelatnike, sponzore, simpatizere kluba. Biće i ove godine 28.12. Prošle godine je bilo doista fantastično, mislim da će ove godine, Leo, svi su preduvjeti za to, dobar rezultat, pomak u klubu, dobar rad, poboljšanje infrastrukture, mislim da ćemo se lijepo zabaviti, pa ovim putem pozivam i sve zainteresirane, znači ulaz se može riješiti i bit će naravno izvješeno i na našim stranicama, klubskim Facebook stranicama. Tako da želim evo da se podružimo i pozdravljam sve vaše slušatelje do ponovnog slušanja. Hvala puno. Molim, hvala vama. Sportske minute.
Došli smo do kraja naših današnjih sportskih minuta. Petar Čuljak je bio naš dragi gost. Pričali smo o nogometnom klubu Kutjevo. Evo, bila je ovo jedna uistinu pozitivna emisija, jedna lijepa nogometna priča, ponovno se piše u Kutjevu. Današnju emisiju uredila i realizirala Danijela Oroz. Emisiju ćete imati prilike preslušati i putem našeg YouTube kanala Laganini FM Požega. Evo, koristim ove minute da pozovem i sve ostale klubove s područja naše županije koji žele predstaviti svoj rad putem naših sportskih minuta da nam se slobodno jave. Javiti se možete putem naše Facebook stranice Laganini FM Požega.